Razmišljanje prosječnog čovjeka sa kojim sam u kontaktu, s kojim imam konzultacije, ide ovako. Jedan dan, a taj dan možda nikad ne dođe, promijenit ću svoj karakter. A do onda, želim samo jednu stvar. A to je savršeni život. Znate zašto ja volim svoj posao? Dva razloga. Broj jedan, nema ljepše stvari nego ako posjeduješ nešto, ako imaš informaciju o nečemu, ako imaš više energije od nekoga drugoga, komad te energije, te sposobnosti, toga što imaš, vratiti nazad. Prvo stvoritelju, onda drugom čovjeku. Dakle, nema ljepše stvari od toga da dobijem povratne informacije o ljudima koji su zdravili, koji su promijenili svoj život, čija su djeca zdravila. Drugi razlog zašto volim svoj posao je taj što ljudskoj gluposti nema kraja i što je gledam svaki dan i što se uvijek nadam da će doći onaj dan kad ću se uvjeriti u suprotno, međutim taj dan još nije došao. Možda jedan dan dođe, možda me razuvjerite. Ali kao obično, ajmo pričati o onome što ja znam. A to je za neke prihvatljivo, za neke nije. Što je normalno, prirodno i tako upravo treba biti. Dakle, sve što želim, sada govorim ovako metaforički, kako ljudi sa mnom imaju konsultacije. Imam muža, djecu, posao, ali imam problema sa štitnjačom. Imam. Ne znam. Budućnost. Imam krov nad glavom. Imam sve. Imam dobar posao. Ali nemam muža. Imam. Život. Ali nemam krov nad glavom. Najveće prokletstvo, to mi uvijek govorim, pa ću vam ponovo ponoviti. Najveće prokletstvo čovjekovo vam je sloboda izbora. Jer oni koji ne razumiju da je 100% sreća u životu samom, dakle sama mogućnost da imate šansu živjeti život, sam život, iskustvo života je 100%. Doduše, danas ima puno onih, pa imaju one skupove za i protiv, hodovi protiv, hod za, hod protiv, koji kažu ne, ja ću odlučiti ko će živjeti, ko neće odlučiti, to jest ne, ko neće živjeti, pa se onda svađaju kad život počinje, ne počinje, to će prepustiti njima, to nije nivo na kojem vi na ovom kanalu gledate stvari. To ćemo prepustiti njima. Međutim, sam život po sebi je najveće bogatstvo koje možete dobiti. A ako ste pritom možda još i relativno zdravi, ako pritom imate možda voljenu osobu pored sebe koja možda nije savršena, možda vam ne govori kako mi je rekla jučer jedna gospođa, pozdravljam ovim putem, vrlo interesantna konzultacija, kako mi rekla da razgovor je započeo tako kako je ona, jako lijepa i zgodna i tako. Onda sam je pitao prvo da li ste, to vi mislite ili vam drugi kažu? Ne, ne, drugi mi kažu. Ok, uglavnom, završava normalno sa tugom, sa jadom, zato što je na kraju svega toga nesretna, ima muža koju voli samo ne na način koji bi ona htjela, i tako dalje, tako dalje. Sada, ovo nije protiv priča za i protiv, ovo nije ocrnjavanje nikoga. Ali to vam je klasičan primjer s kojim se srećam svaki dan. Imam sve, imam muža, imam posao, imam sve, ali kad bi barem muž bio malo obzirni, kad bi bar bio malo ljepši. Ono što mi želimo, samo što mi želimo, ono što ja znam u čovjekovom polju, je 100% sreća, je savršenstvo, je želja da se svemir pokloni nama, svemir i ljudi naravno. Ono što dobijemo je samo naša iluzija da nešto kontroliramo, ono što dobijemo je naša želja da zadivimo svijet oko nas
jer većina njih koji imaju problema s ovim čim vam pričam, imaju potrebu biti lijepi i prekrasni, ali prije svega imaju potrebu dobiti vanjsku potvrdu da su oni neko i nešto. Većina od njih, nas, je fokusirana i centar svemira smo samo na sebi samima. Dakle, sve se vrti oko nas, mi smo jedini oko kojih se vrti sunce. I ne razumijemo da sve one tehnike i metode koristite, pa čak koji koristite, pa čak i medicina, mogu biti vrlo opasne za vašu dušu, a vrlo spasonosne za vaš ego i za vašu oholost. Sada, vi znate da ja nisam protivnik medicine i lijekova, da čak što više zagovaram sve to, jer smatram da današnji čovjek nema drugog lijeka nego popiti tabletu, jer današnji čovjek ne vjeruje u Boga, ne vidi sebe realno, ne želi se vidjeti realno i današnji čovjek po prirodi je previše vezan. Njegova duša je previše vezana za ovozemaljsko i najbolji lijek je uzeti nešto što će vas otupiti i uvjeriti vas normalno da ste zdravili. Zašto je to tako? Zašto mi ljudi tako prokleti? Zašto ne možemo vidjeti od onih 100% života koje smo dobili, zašto stalno vidimo onih 10% koje nemamo? Kad bi vas sad pitao da se sjetite, u stvari ajde, evo napravimo jednu vježbu. Molim vas, probajte se sjetiti prvo što će vam pasti neko sjećanje iz vaše prošlosti na pamet. Koje je to sjećanje? Na koga? S čim je povezan taj događaj? S kime? I koje emocije prema tome? Probajte se sjetiti. Evo prvo što će vam pasti na pamet. Pa ćete vidjeti da to što vam je palo na pamet je podložno promjeni. Vidjet ćete da emociju koju ste imali tada prema tome sada možda više nemate. Isto tako ćete vidjeti da iluzija onoga što ste mislili tada o tome s vremenom se rastopila. Dakle, vidjeli ste možda da vaši roditelji ipak nisu ispali tako kako ste mislili da će biti. Sada ih možda, gledajte drugače, možda ih više mrzite, a ja bih vam preporučio da ih više žalite. Vidjet ćete da vaši djedovi i bake koji su vas držali za ruke, s kojima ste jeli sladoled, igrali se na igralištu, su vas morali napustiti jer je to prirodno normalno, pa se još uvijek možda držite za te osjećaj, joj kako mi bilo lijepo, a ne razumijete da se to zove agresija prema vremenu, da ako imate s tim problem, da imate jaki problem sa kontrolom onoga što se zove vrijeme i da ćete jako teško biti sretni u životu jer jednostavno ne prihvaćate da je vrijeme nešto na čime nemate kontrolu. Možda ćete se sjetiti nešto našega ružnoga, pa ćete reći, Bože sveti, vidiš ti, tada sam se ljutio. Danas kad pogledam tog čovjeka ili nekoga, recimo primjerice, neko vam je nudio, primjerice, u osnovnoj školi. U međuvremenu ste otišli, završili fakultet, dobili posao, nebitno, šta god. Šećete se po cesti i vidite ga tamo jednoga sa strane, sa bocom vina u ruci, spava. Ili nebitno, u bolnici, kako god. A tad ste mislili da je najjači na svijetu, da i on jedini koji vam može donesti pravdu, sreću ili nesreću. Pa ga možda sad drugačije gledate. Ili ste se možda vi nekom smijali, pa ga sad ovako gledate ovdje na kameri pa kažete, viš čovjek, ko bi rekao da onoga iz osnovne škole? Nikad ne znaš, je tako? U svakom slučaju, koji god da ste tip, što god da se desilo, pokušajte razumjeti jednu stvar. Da ono što ja vidim, s čim sad susrećem, je to da je većina nas 90% toga što imamo nismo uopće svjesni. Da je većina nas fokusirana samo na onih 10% koje nemamo. Da li tih 10% bilo zdravlje, da li tih 10% bila ljudska ljubav, jer sve što je povezano sa energetskim vampirizmom je povezano sa ljudskom ljubavi, jer ne možete voljeti nekoga ukoliko ste za njega vezani, ukoliko njemu ovisite, ukoliko ste vezani instinktom ili ljubomorom ili željom za kontrolom. Često puta mi kažu, znate, prije je bilo ljubavi, sad je više nema. Vi koji smatrate da je nekad ljubav bilo, a sad je više nema, ste još veći iluzi nego što mislite. Jer prava ljubav nikada ne nestaje,
Zašto? Zato što prava ljubav podrazumijeva čisto davanje. Prava ljubav ne traži ništa za uzvrat. Ukoliko ste bili povrijeđeni, ostavljeni, prevareni, ukoliko ste shvatili da više nekog ne volite, znajte da ga nikad niste ni voljeli. Jer ukoliko nekog volite, onda ga volite upravo takav kakav je. Tako kakav je, bez obzira na to koju on poslije školu završio, kako se promijenio, bio on prema vama dobar ili loš. Dakle, to smo riješili. Ljudska ljubav riješena. Ukoliko smatrate da je zdravlje nešto što mora biti vam automatski dano samo zato što živite, onda ste još gadnoj gabuli, zato što zdravlje je posljedica našeg unutarnjeg stanja, ne vanjskog. A ukoliko smatrate da su vam roditelji krivi, da vam je prijatelj kriv, da je država kriva, da je bilo ko drugi, e onda ste u onoj kategoriji teško izlječivih, zato što ćete u svakoj situaciji u svemu tražiti logiku, jer po pravilu takvi ljudi su, znate, ljudi koji su jako uvredljivi, koji su veliki borci za pravdu, ljudi koji imaju ogromna očekivanja. I oni smatraju sebe velikim žrtvama i smatraju da su jako puno dali, a jako malo dobili za uzvrat. Oni ne razumiju da to je energetski vampirizam. Tako mi je jedan put jedna gospođica premalo rekla, to je gospođa, znate, ja sam se jako žrtvovala u ovom životu. On se pita, dajte mi primjer. Pa kaže, provodila sam puno vremena sa svojim djecom. I sad čekam što je dalje bilo. Odrezali su joj nogu, s jednom nogom ih je vozila u vrtić. Ne znam, čekam da se desi nešto. Ja govorim, i to je to. Zamislite, ona se jako žrtvovala. Ona je davala, provodila puno vremena sa svojim djecom. Dakle, po pravilu takvi ljudi stvarno misle da su oni jako dobri, čisti, da jako puno daju. Međutim, znate što se desi? To je klasični energetski vampirizam, to su klasične očekivanja i to je klasično idoliziranje bliskih i voljene osobe. Koliko ste nekoga stavili na pedestal visoko, kada shvatite da taj vaš ideal čovjeka nije savršen, kada shvatite da će rađe otići na pivu s prijateljima nego s vama gledati film doma i reći vam da ste prekrasna, da će rađe potrošiti 100 kuna na poker nego vama na cvijeće, onda dolazi ona faza mržnje. I svi smo mi nekad u životu u toj fazi bili, bit ćemo ili nas čeka u jednom od sljedećeg života. To je nebitno. Bitno je samo kako se prema tome odnosite. Znate, većina ljudi koji dolazi kod mene, to jest s kojima imamo konsultacije, da li telefonski, da li uživo, imaju vrlo sličan problem. A taj problem se zove nepoznavanje sebe. Dakle, u biti stvari su vrlo jednostavne. Ozdraviti možete vrlo jednostavno, promijeniti život svoj možete vrlo jednostavno, samo se morate odreći iluzije onoga što želite vidjeti o sebi od realnosti kakve stvarno jeste. Kada se desi ono nirvana ili prosvjetljenje, a za to vjerujte mi ne morate sjediti ispod drva i meditirati 20 godina, to se može desiti vrlo brzo i lako, desit će se promjena svijesti. Kada se desi promjena svijesti, desit će se promjena vašeg unutarnjeg stanja, vašeg karaktera. Dakle, sve to posljedično povezano. Jeste primijetili nekad možda, ako ste se vozili s autom, kako, primjerice, kako možemo utjecati na vrijeme, kako možemo vrijeme ubrzati ili produljiti. Primjerice, ako ste koji put se išli nekamo ili ste odlazili od točke A do točke B vrlo često, pa ste koji put osjetili da ste možda došli jako brže nego što ste mislili, pa ste se vozili i rekli, Bože, već sam tu, i koji put ste imali osjećaj, joj, mi imamo osjećaj kao da putujem već 3 sata, a putujem 20 minuta. Jer znate taj osjećaj? Taj osjećaj je povezan sa našim emocijama. Dakle, stanje emotivno koje mi imamo iznutra utječe na vrijeme i na prostor. To vam govorim tisuće puta, samo što me niko ne čuje. Dakle, naše emotivno stanje iznutra, naša energetika iznutra, uvelike određuje da li će vrijeme sporije ili brže proticati kroz naš život. Kao što imate ljude koji stare brzo i one koji stare sporo. Imate ljude koji žive duže i koji žive kraće. Imate ljude koji su po prirodi zahvalni, dobro su povezani sa božanskom logikom,
Popravili su to ljudi koji ovako vole koji put pogledat moj video, napisat neki komentar ili čak ne napisat, reći hvala, razumio sam ono što mi je falilo, bog doviđenja. Imate onu drugu skupinu koja želi promijeniti svoj život, koji su uporni, muče se, nije im jasno, pa dolaze, odlaze, pa odu od mene, pa odu nekamo, pa kažu majove tamo. Priča šta, priča idem ja tamo negdje gdje će me izlječiti. Pa onda odu godinu, dve, tri ih nema, pa se vrati, pa kažu, joj znate, ipak se nisam izlječio, dobro jutro. I to je prirodno i normalno, čovjek traži istinu. A u biti se ne želi promijeniti, nego želi da ga neko drugi ozdravi za ništa. Ima to one treće, kojih je hvala Bogu jako malo, one bolesnika koji se hrane tuđim uspjehom, ljubomorom, nesrećom itd. itd. Tako jako malo, zato što kod mene oni ne dobivaju povratnu informaciju nazad uopće, tako ima nemam kontakta niti ikad. Bilo što niti komentiram, niti odgovaram, pa vrlo brzo odustanu. I najbolja borba sa takvima vam je da mu ne date nešto za što će se uhvatiti. Većina ljudi popusti pa mu da. Znate, isto kao ako imate ljubomornog muža ili ljubomornu ženu, najgore što možete dati je povoda za to da vas za nešto okrivi. I vjerujte mi, povod će naći uvijek. Dakle, koji put to izgleda kao pasivnost u životu, ali većinom puta je to spas. Jer za energetske vampire, za ljude koji su nestabilni, za ljude koji se hrane tuđom srećom ili nesrećom, najbolje da im tu hranu uopće ne date. Dakle, po pravilu to su ta tri tipa ljudi. Najviše onih koji ne vide da najveće savršenstvo koje imaju je u mogućnosti slobodne volje i života samog. Ta slobodna volja je najveće prokletstvo koje smo dobili, ali najveći blagoslov. Jer ne razumijete da upravo taj dio, primjerice bolesne štitnjače, vašeg muža, buduće djece, odlučite vi sami. Sami. Ali ne pod onim uvjetom otiću tamo pa ću napraviti tu i tu tehniku pa ću ja dobiti ono što želim. Ništa u svemiru nećete dobiti besplatno. Ništa niste dobili besplatno u životu. I sve u ovom životu, pa čak i život sam, morate opravdati. I morate zaraditi. Kao što morate zaraditi kruh i mlijeko i hranu za djecu, tako morate zaraditi i ostalo. Problem je u tome što postoje oni, a takvih je nažalost danas puno, u 21. stoljeću što smatraju da ne moraju zaraditi ništa, da sve mora biti dano na pladnju i da je zdravlje nešto što je normalno. Ne, nije normalno. Ako ste zdravi, imate obitelj i posao, to nije normalno. To je nadprosječno dobro i to je nadprosječno dobra nagrada za vaš život. Ako ste pritom još i uspješni, to je plus nadprosječno dobro. Ukoliko imate još zdrave unuke, to je... Vi ste duševni multimilioneri. I na tome vam čestitam ukoliko ste takvi. Ukoliko ste jedni od ovih drugih, pokušajte onih 90% nesreće, jer vi ste u biti 90% nesretni, zamijeniti za 90% ljubavi i zahvalnosti. Zašto mu ih tupimo toj zahvalnosti? Zato što se sve svodi samo na to. Sve se svodi na manjak zahvalnosti. I onda mi kažu, znate, nije istina. Ja sam svaki dan zahvalan. Da ste svaki dan zahvalni, bili bi zdravi, sretni. Ako bi se malo koji put razbolili, rekli bi hvala Bogu da je samo to. Ako bi imali muža koji je u svim poljima dobar, dobar muž, znači, one koji se brine o svojoj obitelji i o svojoj budućnosti. Ako to možda nije baš na vaš način kako vi želite, jako mi je žao, osudite prokletnika i nađete si nekog mlađeg i ljepšeg, baš ćete uživati u tome. Ali dobar muž razumije da je zaštita budućnosti broj 1. Njemu je manje bitno to kako ćete vi izgledat, koju haljinu ćete obući i manje mu je bitno to kad izađe s vama i s djecom prošetat po gradu, da će svi njegovu ženu gledat jer je prekrasna. Dakle, to mu je manje bitno. Ako te stvari razumijete, razumijet ćete suštinu života, da još veći blagoslov i još veće bogatstvo od samog života je budućnost koju dobivate. I da tu budućnost treba štititi i najveća energija treba ići na zaštitu te budućnosti. Pa ako želite savršeni život, kao što svi većinu želite, ako imate onih 90%, 10% vam fali kao što vam većina fali, pogledajte ponovo još jedan put ovaj video, razmislite o tome što je to u biti što nemate i razmislite da li je vrijedno bacati život i uništavati
jer vašim stanjem unutarnjim uništavate duše vaših djeca, djece i potomaka, samo zato što onih 10% niste dobili. I onda što napravite? Odete tamo, piše oglas, ili znate da postoji seminar na kojem dođete, ovako mašete s 20 eura i dobit ćete sve što hoćete. I evo vam suština današnjeg čovjeka. Dakle, sve što želim je samo savršen život. Ovo sve ostalo mi treba biti naravno dano po defaultu. Ja sam taj koji jesam, pa ono što nemam je prokleto. I to je to. Vrlo jednostavno. Sve jasno, odužili smo previše. Teška tema, a nismo se dotakli ničega još. Jer toliko još stvari ima. Možda vam jedan dan ispričam ako preživim. Možda jedan dan se uspijete promijeniti, a možda jedan dan shvatite da imate savršen život. Upravo takav kakav je. Ima kakvih pitanja za kraj? Nema. Sve savršeno. Svi sretni, zadovoljni, zahvalni. Super i drago mi je za čut. Hvala vam na gledanju i slušanju. Do viđenja i slušanja.